Upravo sam prepešačila 920 metara, koliko je duga njiva na kojoj se danas sije pšenica. I ovdje u Gradašcu upravo sve je tako. Bilo da se radi o usjevima pšenice, kukuruza ili voćnjacima, sve se mjeri u desetinama hektara. Vrijedni ljudi i dobri uslovi stvorili su od Gradašca najbogatiji poljoprivredni kraj u kantonu. U punom rodu imam 8 hektara. Ovdje četvrta godina ovom voćnjaku oko 5, to je 13 i negdje oko 6 hektara imam zasađenog mladog voćnjaka od godinu dana. Ova godina, ako gledamo rod, je bio izuzetno dobar. Rod mi je bio negdje ukupno oko 250 do 260 tona, s tim da sam cirka oko 200 tona izvezu, a 50 do 60 tona je otišlo u industriju. Mi smo opština koja najviše izvozi sigurno u federaciji. Mi na području opštine Gradac imamo jako velike ravničarske dijelove zemljišta i možemo da uzgajamo sve kulture. U nas sve može osim kafe.